Nakon što je lani ostvaren dugogodišnji san o koncertu profesionalnih folkloraša u Grčinu, brojni žitelji ovoga, ali i okolnih mjesta ponovno su uživali u nastupu ansambla narodnih plesova i pjesama Lado. Naime, gdje god nastupili, a posebice ako to učine dva puta unutar jedne godine, ne može proći nezamijećeno. To je teško vidjeti i doživjeti tu uživo. Drugo je ono kad mi vidimo to na televiziji, ali ovo uživo je stvarno to prava stvar. Ja sam 30 godina u glazbi, 15 godina sam, 16 godina sam u Kudu predsjednik. Dosta se susrećemo sa ljudima po tim međunarodnim festivalima, po našoj lijepoj našoj i tako dalje. I tako da dosta ljudi poznamo, a isto tako i dobro suradnju imamo sa općinom, sa načelnikom i evo, svi zajedno smo to nekako uspjeli dovesti ovdje. Lado je i za ovu prigodu pripremio bogati i raznovrstan program u kojemu su pokazali svu raskoš tradicijskog folklora Hrvatske. Pjesmom i plesom, naime, prošli su gotova sva područja Lijepe naše, a i ove su godine jako zaposleni. Ovako mala mjesta koja šire nacionalnu tradicijsku kulturu, to je nama iznimno drago da nastupamo i da smo ovako lijepo popraćeni vašom divnom publikom, koji je lani pokazala oduševljenje našim nastupom i to je iznimno drago i zato smo i ovdje ove godine. Trenutno imamo projekte, znači plesne koncerte u još nekoliko mjesta, osim vašeg. U petom mjesecu, početkom petog mjeseca je veliki koncert u Lisinskom cjelovečernji. Orkestar Lada također ima krajem četvrtog mjeseca tri koncerta, dva u Zagrebu, jedan u Samoboru, samostalnih, povodom godišnjice našeg velikog autora Marijana Makara. Zatim dolazi dvije turneje po Njemačkoj, ljetna turneja i s tim završavamo zapravo sezonu. Na području općine Garčin djeluje niz društava koja brinu za očuvanje tradicije i folklora garčinskog kraja. Suradnja s Ladom je jedinstvena, no kada će opet u ove krajeve, teško je reći.